Nama sutra dogoditi. Nama će sačekati sutra. Evo, ovo ne živi dokaz. Ovo što rade zdravstveni djelatnici. Radimo po COVID-u, radimo se i gledate što se dešava. Ovo vam je jasan primjer. Ovo je jasan primjer prema zdravstveni djelatnici. Mi se stvarno nema riječi. Evo, vi medija, sami se sad bili svjedoci. Pa vidite, sve je mirno. Djeca su tu. Ovo dijete, dvoje stajali su tamo, bili kao izbjeci djeca. Ko će biti od zdravstvenih djelatnika, svi koji su došli ovdje, su došli da podžive s izborom za svoja prava.